Mislim da ste u ovih više desetljeća, koliko ste radili i kao pastir i zadnjih nekoliko kao vrh bosanski nadbiskup, ostavili jedan svijetao blistav trag. I kao čovjek, i kao crkveni prelat, katoličke crkve, crkve koji pripada najveći dio hrvatskih građana, naših ljudi, Hrvata u Bosni i Hercegovini, i koja je, bez obzira na osobne stavove, osobne pozicije, pregnuća, skepsu ili vjeru, činjenica. To je vjera koja pripada najveći broj pripadnika hrvatskog naroda i građana ove države. Za Hrvate u Bosni i Hercegovini također ste napravili puno. Oni tamo žive u susjednoj prijateljskoj državi čiju opstojnost nikada ničim neću dovesti u pitanje, ali čija prava, od kojih su neka ugrabljena, kao što kaže jedna stara pučka hvarska pjesma, treba vratiti. To više nije vaš posao. Vi ste učinili sve što ste mogli sa svoje strane da odnose između nacija i vjera u Bosni i Hercegovini ostanu harmonični, ostanu ljudski, ostanu u skladu sa temeljnim načelima i postulatima onog što propovijedate. Već sam rekao kako nisam birao mjesto gdje ću se roditi. Mi smo u Bosni i Hercegovini različiti po vjeri, kulturi i nacionalnom identitetu. Zato sam uporno zastupao put dijaloga, međusobnog uvažavanja, po onom principu svoje voljeti, a tuđe poštivati. Nastojao sam se cijelog svog života ravnati po Isusovom zlatnom pravilu. Što ne želiš da ti drugi čini, nemoj ni ti drugima činiti. I obratno, što želiš da ti drugi čini, čini ti drugima. Zato sam vam zahvalan da ste to uočili i ovim priznanjem me ohrabrili. U biti ste ohrabrili sve one koji su sa mnom surađivali na toj istoj crti stavova i opredjeljenja, pa zato vam iskreno zahvaljujem.